Druga poruka tiče se današnjeg evanđelja. Rekao kam sinoć, što je veliki Isusov oproštajni govor na posljednjoj večeri. Isus nikada nije živio u iluzijama. On je bio jako realan i konkretan čovjek. I danas u evanđelju njegova je riječ realna, konkretna riječ. I kaže nam, znajte, ako vas svijet mrzi, da je mene mrzio prije nego vas. Pokazat će zašto ta mržnja svijeta na njegovom. Kad biste bili od svijeta, ne bi vas svijet mrzio. Ali jer niste od svijeta, zato vas svijet mrzi. Zato jer smo Kristovi, zato se susrećemo sa mržnjom svijeta. To je zapravo njegova najteža poruka. To je poruka križa. Nema ta tehnička riječ križ, imamo i na drugim mjestima. Tko ne prihvati svoj križ, ne ide za njim, da ne može biti njegov učenik. Ovdje je tu govor o toj mržnji svijeta. Sablazan križa, reći će Pavao u poslanici Korinčanima, skandalom tu stavru. Govor o križu, ludost je onima koji propadaju, a nama spašenicima sila je Božja. I kad budemo živjeli evanđelje po riječi Božjoj, neće nam svijet pljeskati. Takav život u svijetu smeta. Zašto? Jer onaj koji živi po evanđelju, taj svojim životom svjedoči protiv ovoga svijeta. Jer živi drugačije vrednote. Na primjer, vidjeli ste Lani ili Preklani, onaj talijanski političar koji je trebao biti neki ondje u toj ujedinjenoj Europi, Europskoj uniji, ali zato jer se zauzeo za kršćanski stav, gledajući na problem spolnosti i homoseksualnosti, ne može vršiti tu službu. Nisu mu dali. Jer svijet to ne voli. Svijet voli ono što mu škapika ušima. Voli zlo, a ne dobro. Gdje je u toj Europi uopće pluralizam mišljenja na koji se pozivaju? To je laž, zapamtite. Europa, suvremeni svijet ne dopušta pluralizam mišljenja. Nemojte živjeti u iluzijama o svijetu. Ovaj svijet je u crno-bijeloj tehnici. Ne prihvaća vrednote evanđelja. Ne prihvaća Božje vrednote. Jer ne poznaje Isusa. I ne poznaje onoga tko je Isusa poslao, to je njegov Otac. I zato će svijet u cijelini biti uvijek protiv evanđelja, protiv riječi Božje. Čudnovato, ali je tako. I to sami katolici ili takozvani katolici da će toliko raditi protiv riječi Božje. Ali to je svijet, vrijeme u kojem živimo. Isus nas na to upozorava i moramo s tim računati, sa križanim situacijama. Moramo računati s time da nas neće razumijeti, a mi smo poslani njih razumijeti. Da nam neće opraštati, ali mi moramo njima opraštati. Ali evo to je već tako unutar naših obitelji. Postoji ta podijeljenost zbog Krista.
Ali Krist te želi imati upravo tu. Ali s jednom drugačijom logikom, jednim drugačijim razmišljanjem, drugačijim vrednotama, da se suprotstaviš ne ognjem i mačem, nego evanđeljem, dobrotom, ljubavlju, unoseći vrijednosti Kraljusa Božjega, koliko god to bilo zahtjevno, možda ponekad čak i jako opasno. Ali ističe Isus na toj oprašnoj večeri reći: ne bojte se, ja sam pobjedio svijet, pobjedio je zlo svijeta, zlo nema šanse. Koliko god se ljudi upinjali da čine zlo i koliko god bili izmišljači zala, zlo nema šanse, ono je osuđeno na poraz i propast. Jer je na to zlo svijeta Isus odgovorio beskrajnom ljubavlju i praštanjem na križu. I poziva i nas da idemo tim njegovim putem. I kad na taj način odgovaramo na zlo svijeta, tada unosimo blagoslov i u našu obitelj, radna mjesta, gdje god se nalazi. Opet vidite jedan veliki Isusov program za naše živote. Biti njegovim učenikom u najtežim, najkrisnijim, najmučnijim, najopakijim situacijama života ljudi s kojima živimo i radimo, ne izgubiti se, ne uplašiti se, ne kapitulirati, ne povući se, nego ostati tu, reći ću slikovito, u prvoj borbenoj liniji. Ali s Isusom logikom, s Isusovim mentalitetom, s njegovom ljubavlju, s onim što kaže, rekoh na početku mise, da to u dobrotu, prašanje, ljubav, razumijevanje živimo i činimo njemu na spomen. Ohrabrimo se zato kroz riječ Božju i tome Isusu Kristu recimo vjerujem. Ono što smo rekli odmah nakon evanđelja, Isuse vjerujem, to nek bude naš temeljni stav i Bog ljubavi i mira bit će s nama. Amen.